Meni se u studiju pridružio Vinko Ninčević, vlasnik Agencije za posredovanje u zapošljavanju. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Gospodine Ninčević, oko 150 ljudi već 20 dana u Zagrebu svaki dan dolazi i pokušava doći do radnih dozvola. Sada ne ulazimo u samu organizaciju policijske uprave. To nas nekako upućuje na to da sve više stranih državljana želi raditi u Republici Hrvatskoj. To je istina. Čak iz našeg iskustva, prošlo ljeto zapravo smo radili jedan veći projekt za jedan trgovački lanac. Malo je to kasno krenulo, kasno su nas zvali. Radne dozvole se bile čekale sigurno jedno 6-7 tjedana, a zbog toga što je zapravo Splitsko-dalmatinska policija, zapravo bilo su bili prezatrpani tim zahtjevima. Nisu bili spremni na takvu navalu. Tako, nisu bili spremni, nisu očekivali da će biti toliki nedostatak radne snage zapravo, jel, pogotovo znači, iz strane, jel, stranog, ajmo reći, uvoza radnika. Da. Vaša agencija u Splitu, koliko ugostitelji i turistički djelatnici iz Splitsko-dalmatinske županije imaju potrebu za radnom snagom koju više ne mogu pronaći u Hrvatskoj? Danas čitam baš u Novom listu da se recimo traže spremačice i da će sad biti 15 eura. Jednostavno, nema nikoga tko to očito želi raditi. Da, mi radimo i naravno radimo po cijeloj Hrvatskoj, jer imamo klijente u Istri, imamo klijente u Splitsko-dalmatinskoj. Ja sam isto nedavno jedan zanimljiv podatak pročitao da u Zadarskoj županiji 15% radne snage aktivne zapravo su strani državljani. Ljudi jednostavno su počeli više cijeniti sebe, možda nakon cijelog COVID-a, više su počeli cijeniti svoje slobodno vrijeme i žele neku fleksibilnost u radu, žele da im se, da je taj neki odnos, znači i privatnog i poslovnog, jel, da im odgovara u životu. Ljudi ne žele na sezonskim poslovima raditi 7 dana u tjednu. Kao što je nekoć bilo. Kao što je nekoć bilo, ali kao što možete danas vidjeti neke oglase ili recimo na društvenim mrežama neki poslodavac oglasi posao i napiše jedan slobodan dan, 5. i 9. mjesec, a 7. i 8. nema slobodnog dana. Ljudi, mislim, to čim vide, to krene lavina nekih komentara. Ljudi jednostavno ne žele i poštuju svoje vrijeme i zapravo ne žele raditi ako na kraju mjeseca ne mogu sačuvati neki novac. Pogotovo u sezonskim poslovima, jel, gdje se radi, svi znamo da se radi preko 8 sati, radi se i do 10 sati, tako da isto na visokim temperaturama, pogotovo u nas, jel, tako da to je jednostavno sadašnje stanje. Idemo dva aspekta razgovarati. Prvo, odlazak. S jedne strane, dakle, imamo radnu snagu koja dolazi u Hrvatsku. Mahom, koliko znam, evo vi možete potvrditi, su to poslovi ili građevina ili ugostiteljstvo. Tako je. Građevina, ugostiteljstvo, rekao bi isto logistika. Dosta se isto radnika prijavljuje, iako mi te stvari i ne radimo, ali dosta se radnika prijavljuje tipa iz agrikulturne poslove i tako dalje. Tako da zapravo stvarno za sve vrste poslova postoji zapravo potražnja od vani za ovdje, jel? Da. A i u Hrvatskoj zapravo postoji, znači, potražnja za stranu radnu snagu za sve sektore. Ono što vi u biti više radite je građane Republike Hrvatske pronalazite im poslove u inozemstvu. Tako je. I građanima Europske unije pronalazimo poslove u Republici Irskoj. To je bilo nešto s čim smo krenuli, gdje sam se ja i kolege specijalizirali. Dok smo od prošle godine krenuli isto dosta s Hrvatskom. Hrvatskom smo se više profilirali i za neke menadžerske uloge. Tako smo lancu hotela jednom našli direktora financija, direktore hrane i pića i tako dalje, uz naravno da radimo i ulazne uloge, ali to su, znači, ljudi koji imaju iskustva, ljudi koji imaju kvalifikacije. Da, ali odlaze mahom vani. Je li Irska još uvijek tolika potražnja vlada za Irskom? Je li pandemija to malo zaustavila? Mm-hmm. I uopće, kako vi gledate, već par godina ste u tome, taj odljev visoko obrazovane mlade snage iz Hrvatske, što ogroman gubitak s obzirom da se ljudi mahom školuju ipak tu. Je, to je istina. Ja bih rekao da je stvar sigurnosti. Znači, opet da se možemo vratiti na sezonske poslove, to traje od 5. mjeseca do 10. Malo se sezona sad i kod nas produžila, ali zapravo što Irska i druge neke zemlje Europske unije nude, one nude jednu stabilnost, one nude ljudima da kad poplaćaju i smještaj neke troškove, da im opet ostane
ostane dio novca koje mogu koristiti ili da ga šalju kući, ili da štede, ili da putuju, ili da žive drugčije. Jel? A odgovor na interes za Irsku, interes je još tu, on još postoji. Mali je problem što je imao jednu krizu sa smještajem u zemlji. Primili su isto 70.000 ukrajinskih izbjeglica i ono što ja kažem, Irska je zemlja kuća, nema blokova kao u istočnoj Europi i jednostavno nedostaje smještaj, tako da je zapravo sad trenutno veliki problem smještaja u većim gradovima, tipa Dublin, koji je glavni grad, tipa Cork i to sve, dok u manjim mjestima, u selima još postoji i kuća koje se mogu iznajmiti po relativno ok cijenama i to sve. Znači, mali je problem trenutno zapravo smještaja baš u velikim gradovima. Je li medicinskom osoblju potrebna uopće usluga ovakva agencija ili oni posao nalaze ili posao dolazi sam do njih, jer svim zemljama Europske unije nedostaje kadra u određenim djelatnostima. Dakle, mi što se Irske tiče, mi surađujemo s jednim lancem ljekarni gdje smo zaposlili, i to ne iz Hrvatske, nego iz drugih europskih zemalja, gdje smo zaposlili farmaceute, farmaceutske tehničare, radne terapeute koji zapravo moraju, ako neko dolazi iz Portugala, on mora položiti engleski jezični test, mora ga položiti s visokom ocjenom da uopće bude razmotren da radi s njima. To mislim da u potražnji Hrvatske za osoblje, mislim da je ta jedna jezična barijera velika stvar koju će eventualni kandidati će jednostavno morati naučiti hrvatski i prilagoditi se hrvatskom tržištu. Jer ako je neka starija osoba koja ne priča engleski, ne može reći stranom doktoru koji je problem. Jel? Da. I na samom kraju, ono što se već par tjedana, odnosno čak i više od par tjedana događa u Zagrebu, su prosvjedi Volta, Glova. Ima i, nažalost, ispada prema ljudima, stranim državljanima koji to rade. Ono što doznajemo da mahom rade u jako lošim uvjetima. Kako se to dogodi? Koja je to siva zona koja dovede nekoga iz Pakistana, na primjer? Što mu obeća i što se onda ovdje dogodi? Znači, koja su vaša saznanja? Da, znači mi smo samo za par naših klijenata direktno uvezli neke kandidate gdje nama klijent unaprijed pošalje i slike smještaja gdje mi znamo kakvim će uvjetima biti zaposlenik. Što neke druge agencije rade? Neke rade super, recimo što radite strane države, neke ne rade. Oni jednostavno imaju partnere u drugoj zemlji, partner njih šalje, ljudi ne pitaju, ljudi im to plaćaju i nikoga poslije nije briga. Jel? Znači, neka agencija, znači, nije i briga što će se poslije događati s kandidatima i onda to zapravo naši, pa čak i drugi poslodavci to iskorištavaju. Jel? Zato mislim da bi nekako u etičnom poslovanju zapravo agencija trebala pratiti kandidata i nakon što ga zaposli, što mi isto radimo, znači prati ga i prati odnos s klijentom, jer onda su jednostavno svi su sretni na kraju toga, i kandidat i klijent, a onda na kraju vi. Dakle, kao agencija. Dakle, što se dogodi je da se nekome ponudi posao, dođe tu, eventualno mu se pomogne, pretpostavljam, s radnom dozvolom i tu cijela priča prestaje. Tako, i tu cijela priča staje i onda brini se samo za sebe. Da. I samo još jedno kratko pitanje za kraj. Mnogi kažu da nedostaje radne snage medicinskih sestara koje opet odlaze u druge zemlje. Koliko uopće moguće da Hrvatska postane privlačna zemlja za profesije gdje se ipak traži poznavanje jezika? Je li to najveći problem? Pa ja bih rekao da je zapravo, da je možda jezična barijera, jel? Možda jezična barijera da je najveći problem, ali uz to što je dobro za Hrvatsku, što je zapravo i engleski obavezno u školstvu, pa eto, dosta ljudi i koristi engleski. Jel? Možda bi to starim generacijama bio problem, a recimo mlađim ovo će ne bi bio problem, mislim, većini, ajmo reći jedno 70% ljudi bi moglo doći možda u liječnika i reći mu na engleskom u čemu je problem. Koji bude nedostajalo, neće biti alternative. Morat ćemo uvesti kojeg prevoditelja još skupa s liječnikom i mislim da će biti u redu. Gospodine Ninčević, hvala na gostovanju. Hvala vama.